فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Dobro. Znači minimum je ova prva stvar, znači minimum je da zna njegovo ime, da mu je ime Muhammed. Znači da ostale stvari, da je on od Hašimija, da je od Kurejšija, da je od Arapa i tako dalje, to dođe kao jel, više znanje. Nije nužno to da mora znati. Drugu stvar koju mora znati, a to je, kaže, da je on Abdullahi wa Rasul, da je on Allahov rob, odnosno Allahov stvorenje, da je Allahov rob, što kaže, i da je njegov poslanik. Što znači, nije melek od meleka, niti je kralj od kraljeva, nego je obični čovjek koji je Allah džanu izabrao i odabrao da bude, znači, zadnji vjerovjesnik, da bude pečat vjerovjesništva. Znači, da počastio ga da bude on onaj koji završava taj lanac vjerovjesništva i poslanstva. Mora zna da je on Allahov rob. Ovo druga stvar koja je vađib, drugi šart, je da zna da je Allahov rob njegov poslanik. Naravno, to se neko ćeš pa dobro se podrazumijeva, jel? Ako vjeruješ i znaš da je on, kako ćeš znat da slijediš njegov vjeru ako ne znaš da je poslanik, moraš da... ovdje govorim baš to što treba, što je nužno da znaš, i navodimo to tu. Treću stvar koji navodi da je nužno mora se poznavati onaj ko kaže da je musliman, da je sljedbenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže da zna da je on došao sa bejinati huda, da je došao sa uputom i jasnim znacima i pojašnjenjima ove vjere, odnosno uputom, skraćeno rečeno. Znači da je poslanik sa njom došao sa uputom. Znači mora znati da je došao s nečim. Da je došao s uputom, znači nije došao onako poslan, onako bez vezijetu. Došao je da se pravi važan, došao nama priča kako je on neko nešto. Nego došao je s određenim stvari, imao zadatak, ima cilj što je poslat. Poslat je sa uputom. Ta uputa, ta je islam. I četvrta stvar što mora znati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da je dokaz njegove istinitosti i iskrenosti onog sa čime je došao, da je vjerovjesnik i da je poslao sa nečim, je Kur'an. Kur'an je svjedok, znači Kur'an, Allahov knjiga, Kitabullah, je svjedok da je on vjerovjesnik, da je on poslanik i da je poslao sa uputom i da je, znači, da je Allahov poslanik, da je Allahov rob i tako dalje. I da mu ime Muhammed, čak Muhammed spomenut u Kur'anu. Znači, ove četiri stvari su nužne stvari, znači da koje mora znati svaki musliman. Da mu ime Muhammed, da je Allahov poslanik i njegov rob obični čovjek. Treća stvar, da je došao sa uputom. I četvrta stvar, da je Kur'an onaj koji potvrđuje sve ovo spomenuto prije toga. Kad neko kaže, dobro, šta je dokaz da je sve to? Ne, nema argument. Ima argument, eto, u Kur'an ti sve ovo što je prije toga spomenuto. I zaista sve kanalizira, sve ove tri prijetovne stvari su spomenute u Kur'anu, a i naravno i u vjerodostojnim hadisima. Dobro. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.